dva kolege, jedan je gradonačelnik grada Bjelovara, drugi je gradonačelnik grada Koprivnice. Kad oni zbroje svoja dva proračuna, ta dva proračuna iznose nešto više od novaca koji je sjeo na račun jednog umirovljenika u Republici Hrvatskoj. Ja sam sigurna da jedan i drugi gradonačelnik sa zavišću gledaju taj račun jer bi jako voljeli da recimo njihovi gradovi raspolažu proračunom od pola milijarde kuna koji je zatečen na ovom računu. Mi danas živimo u Hrvatskoj u kojoj je to moguće. I svi si moramo postaviti pitanje zašto je to moguće. Vuk dlaku mijenja, ali ćud nikad. HDZ mijenja svoje predsjednike, ali HDZ ostaje isti, uvijek će ostati isti, o tome trebamo voditi računa. A premijer Plenković, koji je jedino predsjednik HDZ-a, drži lojtre. Ne može reći da nije znao. On svim tim stvarima drži lojtre, a pravi se da nije odavde. Pa kad se već pravi da nije odavde, ono što treba napraviti je otići i trebaju biti izvanredni izbori. Ali prije toga treba razriješiti i nadzorni odbor i upravu INE, koja je zapravo čvrsto žmirila na tom situacijom. Mi svi razumijemo 10-20 tisuća kuna. Kad govorimo o 100 tisuća kuna, to nam je problem. Kad govorimo o milijardama, onda nam je to još veći problem. Stoga, zamislite da grad Koprivnica, recimo, ima svoj proračun, iznos koji je na računu jednog umirovljenika. O tome govorimo. Pa to je pljačka svih pljačaka. Pa na tome nitko u ovoj zemlji ne smije žmiriti i mi nećemo žmiriti. Stoga, zaista, premijeru Plenkoviću, predsjedniku HDZ-a, odi i dopusti ove zemlje da krene normalno disati. Hvala.